čarobni svijet. Biba i Djed Mraz s planeta Zaz. Eto, napokon je stigla večer koju su Biba i Bobi čekali čitavu godinu. Novogodišnja večer. Pogledajte, sve je okićeno. Jelka je prepuna lampica, a Biba i Bobi jako su nestrpljivi. Zašto? Pa jer čekaju Djeda Mraza, naravno. Jedva čekam da dođe Djed Mraz. Ove ću ga godine tražiti nešto posebno. A što to? Što to? Ne smijem to reći. A zašto ne smiješ reći? Evo ja ću prvi reći. Ja sam tražio autić na daljinski, ali veliki autić. Hajde, Seko, sada ti. Neću reći. Ma daj reci. Neću ti reći. Reci. Neću. Reci. Neću. Reci. Neću ti reći. Reci. Neću ti reći. To je natezanje trajalo dugo, jako dugo. Ali Biba nije popustila. Zaista, ono što je tražila bilo je nešto što želi oduvijek. A sada će to napokon dobiti. Znala je da Djed Mraz uvijek održi svoju riječ. Ali nešto nije znala. Nešto strašno. Biba nije znala da je Djed Mraz bio jako bolestan. Da, zamislite. Imao je temperaturu, curio mu je nos, boljelo ga je grlo i glava i prsa. Stvarno je bio loše. Takvo nešto nikad se prije nije dogodilo. Nikada. Ohoho! Što da radimo? Ajme meni. Hoće li djeca ostati bez darova? Moram ustati i krenuti. Moram! Da ti nije palo na pamet. Ne možeš ni do svojih saonica, a kamoli da letiš po cijelom planetu. Djeco, ima li išta strašnije od ovoga? Što će sada biti? Hoće li sva djeca na svijetu ostati bez darova? Za to je vrijeme Bobi mirno spavao u svom krevetu i sanjao svoj veliki autić na daljinski. A Biba je bila budna jer nije mogla zaspati i nestrpljivo je gledala kroz prozor. Gdje je Djed Mraz? Zašto ga nema? Lani sam ga vidjela kako stiže saonicama. Biba je bila zabrinuta, no nije mogla ni pretpostaviti da Djed Mraz nije mogao ni ustati iz kreveta. Halo? Da. Imamo hitan slučaj. Možete li poslati nekoga? Da, pa sjajno. Odlično. Puno vam hvala. Koga je baka Mraz zvala? Halo? Da, ja sam. Recite. Što? Da. Evo, odmah stižem. Hej, pa sad je sve jasnije. Baka Mraz zvala je planet Zaz. Niste čuli za njega? Stvarno? Pa ovako. Na planetu Zaz, koji se nalazi daleko u svemiru, žive mnogi djedovi na Novuli. To su sve rođaci našega Djeda Mraza sa sjevernog pola. I na Novu godinu moraju posjetiti sve planete u čitavom svemiru, na kojima žive mala djeca, mali Marsovci i drugi mali stanovnici svemira. I odnijeti im darove. I tako je jedan Djed Mraz s planeta Zaz preletio čitav svemir u svojem super brzom svemirskom brodu kako bi na vrijeme stigao do djece planeta Zemlje. Imao je popis darova za svu tu djecu. Poslala mu ga je baka Mraz. Da, to je bila duga, jako duga poruka. Aha, plišani medvjedić, dobro. Lutka, dobro. Video igra, dobro. Da tata češće bude doma. I to ćemo srediti. Srećom, Djed Mraz s planeta Zaz na vrijeme je stigao na Zemlju. I tako, malo po malo, od grada do grada, od sela do sela, došao je i do Bibinog predgrađa. No, kad je ušao u njen dom, Djed Mraz s planeta Zaz malo se zbunio. Zuf, puf, tuf. Zuf, što je sad ovo? Zau.
kako mi je promaklo ovako nešto? Puf, tuf, suf. Ko si ti? Pitam te, tko si ti? Ja sam Djed Mraz s planeta Zaz. Vaš se Djed Mraz razbolio, pa sam ga ja došao zamijeniti. Zo. Zamijeniti ga, ha? A jesi li donio ono što sam tražila? Naš Djed Mraz uvijek bi mi donio što sam tražila. A ja nikad nisam tražila puno ili nešto preskupo. Na primjer, jedne nove godine tražila sam da baka ozdravi i to se ostvarilo. Hej, ako zatražim da Djed Mraz ozdravi, to će se ostvariti? Ostvarit će se, da. Samo treba vremena, ali ja ne razumijem. Nosio sam prvi dar koji si zatražila, ali ne znam točno kako. Nekako se zagubio. Ili se možda odlučio prošetati. Zof. Tražila si ljubimca, jel da? Da, oduvijek sam htjela imati ljubimca. Toplog, mekanog, da ga grlim i volim. Svejedno je li psić, maca, zeko ili svejedno. Psić, maca. Nemam ništa tako. Izgleda da su se darovi s mog popisa malo pomiješali i... Zof, što da sad radimo? Uf, ništa. U tom slučaju samo moja zadnja želja. Da naš Djed Mraz ozdravi. Hej, što je ovo? Ovo je Zazulčić. Ni žive na planetu Zaz. Zaz ih je prepun, a ovaj me stalno prati. Ne mogu ga spriječiti, a i nije nešto posebno koristan. Samo bi se htio igrati, zezati. Joj, kako je prekrasan! Mogu li ja dobiti svog Zazulčića? Molim te, Djeda Mraze Zaze, molim te! Pa, ne znam baš, nisam siguran. O, kako slatko! Kako se zoveš? Zazulčić? Pa, za. Ma ne, to je kao da Matića zoveš Matić. Nema ime, nisam mu ga stigao dati. Vidim da mu se ovdje sviđa. Znaš što, zemaljska djevojčice koju zovu Biba? Što? Darovat ću ti ovog Zazulčića, tvoje. Evo, čuvaj ga i voli, mazi ga i daj mu ime, a ja sad stvarno moram ići. Jej! Hvala ti puno, Djeda Mraze Zaze! Sretna nova godina, Biba! I molim te, nemoj nikome reći da si me vidjela. Bez brige, Djede Mraze. Nikome neću reći. Sretna nova godina! Kako da te nazovem? Baš si sladak, Zazulčić. Hajde, Zazulčiću, laku noć. Mua. Sretna nova godina. Hej, prijatelji, još samo nešto. Ajmo dati ime mojem Zazulčiću. Šaljite mi svoje prijedloge, pišite mi, pa ću odabrati ime koje nam se svima najviše svidi. Može? Jej! Sretna nova godina!